Hvaljeni si Marija. I danas vam upućujem lijep pozdrav zbog radosti susreta s vama i evo jednih s drugima, a najvažnije susret s Gospodinom. Kaže, visjeli su o njegovoj riječi kad Isus govorio i u hramu, onda je zbilja ta riječ njegova bila koja je ljude zahvaćala, mijenjala, a to jest Božija riječ. Lijepo je opet da ste molili krunicu. Večeras nam je raspored malo drugačiji nego sinoć. Sada ću ja jedno pola sata održati jedan nagovor, a onda ćemo razmatrati put križa, muku Gospodina našega Isusa Krista, slaviti svetu misu i vjerujem s milostima Božijim biti kući otpremljeni. Što ljude najviše promijeni i mijenja? Najviše mijenja ljubav, susret s ljubavlju. Postoji anegdota o pjesniku Rilkeu koji je sa svojom djevojkom šetao ulicama Pariza. Ovako iza radnog vremena su šetali, razgovarali, vjerojatno i maštali o svom ljubavnom životu i planovima. I onda su na istom mjestu uvijek sretali jednog prosijaka. I većinom bi mu udijelili jedan novčić i išli dalje u svojoj priči i u svojoj podjeli ljubavi. Jednog dana Rilke je učinio nešto drugačije. Prosijak uvijek na istom mjestu i dalje prosi. Rilke je svratio kod prodavača ruža i kupio jednu ružu. Razumije se da je cura predmijevala, mislila, a kome će nego meni? Ko žensko? A on je išao i opet su sreli tog prosijaka pored ceste. Rilke je zastao, ali baš ono stao, prozvao čovjeka, želio mi je vidjeti lice i kaže, Gospodine, izvolite, ovo je ruža za vas. Primio je ružu, a oni su i dalje šetali u ljubavi kao momak i cura Rilke i njegova djevojka. Došao je opet sutrašnji dan. Idu oni i za čuđenje nema prosijaka na onom mjestu gdje je uvijek bio neizostavno svaki dan. Došla je djevojka na svoje da bi prigovorila Rilkeu, evo vidiš, nismo mu jučer dali novčić, danas ga i nema, tko zna je li preživio. Rilke je šutio, kao i svaki razborit muškarac. I otišli su dalje. I tako je bilo 6 dana, nema prosijaka na ulici. 7. dan dolazi, oni ga vide i raduju se. Prilaze mu i pitaju ga, gdje si 6 dana bio? Kako si preživio? A on podiže pogled i kaže, živio sam od ruže. I tu zastaje priča, počinje naše razmišljanje. Čega smo mi u biti žedni? Mi smo žedni iskrene ljubavi, ne sućuti. Mi često ljudima dajemo sućut,
Mi ih se želimo riješiti kao svoje muke koji remete naše planove. Pa eto, nešto ćemo udjeliti, samo da me ne ometa više. A vidite li šta je čovjek žedan? Ljubavi, poštovanja. Ova gesta Rilkea čovjeku je vratila dostojanstvo. Da je on čovjek. Da mu netko nakon toliko i toliko sjedenja na ulici prosenja pristupi kao čovjeku i iskazuje mu pažnju. E od toga se, dragi prijatelji, živi. Od ljubavi. Zato je ljubav na križu raspeta. I nijedan ljubav ne postoji ako nije spremna na žrtvu. Što ljubiti? Kad nekada pitaju mladići i djevojke, smije li se ljubiti? Nikad nemojte ljubiti ono što nije spremno zbog vas visjeti na križu. I s time smo riješili sve dileme. Poljubac nije padanje, nego ustajanje. A danas, nažalost, uz poljubce najčešće padamo, a nismo uspravni. To je podizanje iz blata ljudske bijede i naše slabosti. Zato je ljubav razlog zbog kojeg se uistinu vrijedi truditi, da jedni drugima vratimo poštovanje, da pomognemo izgraditi iznova dostojanstvo koje je porušio čovjek, možda sam zbog svojih razloga, možda je grijeh u njemu porušio, u njemu taj osjećaj da je dijete Božije, da je divno Božije stvorenje. Dragi prijatelji, kaže Pavao, kao mahnit govorim. Vidite kako je veliko, kad jedan veliki Pavao za sebe govori kao lud, kao mahnit, kaže govorim. Što govorim? Još više, kaže, i vičem. Danas nam je važno nekada kao mahniti govoriti kako bismo uistinu iznijeli nauk Isusa Krista koji možemo čuti. Imaju uši, a ne čuju, imaju oči, a ne vide. Narod smo tvrde šije. Ovdje u vašem podneblju niknuo je cvijet Božji Ante Gabrić. Ja ne znam koliko je Metković svjestan kakvog je čovjeka pastira imala. Možda svi znamo za Petkovića ili Vaje, sporedne likove naše sadašnjice, a ne znamo za Antu Gabrića, sramota, grijeh, sablazan. Ante Gabrić kaže: ne bih ništa drugo želio nego sljedeće, biti žrtva. I kaže: gori, brate, pa izgori potpuno. Treba se pretvoriti u kandilo koje gori pred oltarom i na taj način čovjek ispunja život i postaje drugima svjedočanstvo. Mi pomalo učimo sebe: čuvaj se, čuvaj se, očuvaj se. A zašto se mi čuvamo? Mi nismo dobili na dar od Boga život da ga čuvamo mirodijama svijeta, nego da prikažemo svoja tijela, da prikažemo svoje duše u žrtvi Gospodinu, da izgorimo kao svijeća. I ako vidite u svijetu mrak,
On nije nastao zato što je noć, nego zato što mi nismo postali svjetiljke. Ma tamo na slika kažu, kada je Isus promatrao iz nebesa svoj Jeruzalem nad kojim je plakao, na kojem je govorio: o ti Jeruzaleme, ni kamen na kamenu na tebi neće ostati, sve će se srušiti. To je nezamislivo reći, ali se dogodilo. I onda kaže, promatra i taj grad, u njemu je mrak, a samo ponegdje se vidi neka svjetiljka. I pitaju ga: tko je ono, Isuse, šta je ono? Kaže, to su se moji učenici okupili na molitvu. Dakle, danas je čovjek uistinu pozvan i potreban da bude svjetlo. Mi smo svjetlo, grad na gori. I nemojte stavljati svoje živote pod nekakav svijećnja koji će lonac prekriti, a da drugi ne vide. Naš život će samo biti prepoznat ako smo ljubili. A to znači ako smo se žrtvovali. Jer svaka prava ljubav sa sobom u prvoj torbi prtljage nosi žrtvu. Nosi žrtvu. I ako se čudite da danas mi kažemo nema vjernosti u braku, ili kažemo čak ohladila se ljubav, niti se što ohladilo, niti je prestalo, nego nije bilo sposobno za žrtvu. Danas se ne želimo žrtvovati. Zato na toj simbolici vanjskoj pomalo se i križ želi negdje skrivati, izbacivati iz javnih institucija, jer kažu da to vrijeđa. Pazite, da križ vrijeđa. Ili najžešće je kad kažu, a to je bila u zapadnoj Europi, to sam čitao, uklonili su postaje križnog puta, eto danas je petak, jer kaže, djecu plaši. Sablaznit će, kaže, djecu, tamo ima ginjenja. A onda dođemo kući, svu pornografiju i razvrat svijeta, svo što je zlo i kriminal i ubojstvo stavili smo preko filmova na dohvat i dodir njihovog prsta. Ejte kako đavao djeluje. Želi nam reći da je Krist sablazan, a ono što je prava sablazan, da je to društveno prihvatljivo. A mi to osluškujemo. I mi počnemo tome vjerovati. Mi počnemo tako živjeti, jer nismo sreli ljubav. Nije se dogodila ljubav. Vidite, nije slučajno da je danas praviti raspored, da mi kažemo, evo, ne znam, zasjeda crkveni vrh i odlučit će tko će prvi vidjeti Isusa, doći će sutra. Ova žena koju ću sad spomenuti nikako ne bi bila na popisu. Zašto je Marija Magdalena bila prvi svjedok Isusa uskrsnuća? Po nikakvom redu, rekli bismo, ljudskom nije to zaslužila. Jedan je jedini odgovor. Ta žena je osjetila kako je Bog ljubi. Nakon tog događaja, osjećaja, Bog te ljubi. Njoj nema više ni pitanja, ni prijepora, ni sumnji, ni strahova, ni kalkulacija, ni programa svojih. Samo postoji, hoću opet tu ljubav. Zato ona kasnije slijedi Isusa svugdje, pa i na križnom putu, dok su se oni veliki muškarci, pod navodnicima veliki, na čelu s Petrom, negdje skrili u Pilatovom dvoru. E tako bi bilo i danas. Oni od kojih možda očekujemo, skrili bi se uz jako lijepe isprike u nekim skrovištima i dvorima, a onda bi izišli iz nekog podzemlja
ove duše koje su susrele ljubav Isusovu i one bi posvjedočile kao što je uvijek bilo i uvijek će biti. Jer ne svjedoči služba, nego srce koje je Bog dotaknuo. Kad se čovjek najljepše osjeća, kad osjeća da mu je oprošteno, a mi smo tako nekada grozni sam sebe, možda nađem i vas, mi ne praštamo. Ne samo da ne praštamo, nego na nepraštanju gradimo konstrukcije svojih života. Praštajte. I onda kad čovjek osjeti da mu je oprošteno, on se osjeća nov. To je to ono novo srce. Nov duh ja ću udahnuti u vas. To Isus daje. To ne možeš ti objašnjavati, danas imate ljudi, mladih, sinoć sam spominjao, kada on sretne tu ljubav, onda on kaže, pa kako je moguće da ja ovo jučer nisam vidio? Kako je moguće da sam ja kod svojih očiju, kod svoga intelekta, živio u jednoj slijepoj ulici? I kad doživiš taj susret s Gospodinom, sve se mijenja. Jer Isus mijenja. Isus je promjena. To je ono što je Gandhi govorio. Budi promjena koju želiš da se događa kod drugih. Budi promjena. Kad Isus zahvaća naša srca, On iz korijena mijenja. Samo mi se držimo rezervirano. Mi kršćani, koji se zovemo kršćanima, mi držimo Gospodina kao naše uređaje u kući na stand-by. U pripravnosti da se može uključiti, ali ne mora. Gdje mi želimo voditi program Božijeg djelovanja u našem životu, a ne dopustiti Gospodinu, evo izručujem ti svoju pustoš, svoje strahove, svoje nemire, svoja traženja, ti, Gospodine, uđi u moje prostranstvo. Tebi to i pripada. Tebi jedino me to pripada. Zato nemojte nikada pokušavati, jer ćete cijeli život ostati neispunjeni. Nemojte imati ručne kočnice kad idete Isusu. Daj se potpuno predaj. Prostri se. I to je ona simbolika kad mi svećenici dobivamo sveti red svećeništva i kad imamo zavjete redovničke, kaže, mi se prostremo pred oltarom. To znači posvemati se Isuse Kriste predajem. Takav kakav jesam, i slab, i krhak, i sklon zlu, predajem ti se posvema, svoje biće, svoj duh, ti, Gospodine, upravljaj. Zašto Boga držimo na stand-by? Gospodin neće tako. On odlazi, to mi znamo. On po Božiju, kaže, recite po Božiju lijepo i ako ne prihvate riječ, otresite prašinu, idite dalje, neka vam budu kao pogani, neka vam budu kao pogani koji neće da čuju Božju riječ. Danas je puno među kršćanima pogana. Puno. O tome je govorio ovo i godišnjica je smrti patera velikog Tomislava Ivančića. On je govorio da mu je lakše obratiti 1000 ateista nego jednoga katolika. Pazi ovo što je rekao veliki Tomislav Ivančić. Lakše mi je, kaže, obratiti 1000 ateista nego jednog katolika obratiti. Jer smo mi zauzeli svoje nedodirljive pozicije. Mi hoćemo zapravo autorska prava nad Bogom. Mi ga hoćemo ukoričiti, u instituciju ga staviti. A Isus ništa od toga nije. Hodio je zemljom čineći dobro, od mjesta do mjesta. Šalje učenike bez štapa i bez torbe. Idite, nosite radost i mir. I ljudi su to prihvaćali.
Zar vam, kaže, srca nisu gorjela dok vam je govorio? Nama srca ne gore. Mi se držimo rezervirano. Bog nam je tu ako ustreba. Kao ono da kažemo, zlu ne trebalo. E zato nam treba obraćenje. Što mi je, kaže dobri učitelju, što mi je činiti da baštinim život vječni? To je ključno pitanje. Što mi je činiti? Ne što mi je čitati, što mi je moliti, što mi je, gdje mi je u koju crkvu ići, nego što mi je činiti, gdje su djela? I onda vidite do čega dovodi Isus tog pitaoca. To sam ja i ti. Obdržavaš je zapovjed i jesam sve. O krasno, znamo vjernauk. Blago nama. Ali kaže njemu Isus, jedno ti nedostaje. I koliko god mi pričali o tome, jedno ti nedostaje, to je zapravo naša privuza, za što smo privezani. Znate kako meni, najdraža mi je slika, tko je danas katolik, kršćanin? Kao na barka, to ja promatram, dođeš dole na more, u naše slano, imaju ne male barke, privezane su zimi za obalu. I ona ko naime pliva, ona cijeli dan ima dojam da ona pliva, isto ona pluta. Ali je zavezana, ne može izvesti duk in altum na pučinu. Odveži se, kršćanine. Mi smo privezani. Privezani čime? E, jedno ti nedostaje. Znate, često dođu ljudi nama na razgovor duhovnicima, meni osobno, i počnu, imam, kaže, stotine problema. Stotine problema. Milijun čak neki kažu. Kad ja upitam, pa čujem, imate neki problem. Ha, fratre, problem. Milijun problema. I uvijek kad gonimo, sada je, ja nekad kažem, ajmo pisati probleme. Pa nećemo sad valjda pisati. Pa ako ih ima 100, pa ajmo ih napisati, pa ćemo ih riješiti. Uvijek je jedan problem. Jedan problem je okidaš, braćo moje i sestre. Samo što se nama dogodi? Vi imate ljudi koji će meni 2 sata pričati priču, došao na razgovor da rješava muku i problem, a o problemu ključnom nijedne riječi, kako ga je đavao privezao. Kako đavao ljude priveže. Oni dolaze tješiti svoju dušu, eto bili smo mi na razgovoru, i kod fra Marija, ovo kažem, i kod, jer oni hodočaste, obilaze. Onda kažem, vi ne želite gospodina. Kako možete biti tako? Ne želite vi. Ja vidim da ne govore istinu. Ajte vi neko kući. Jeste gladni? Šta mislite da popijemo jednu rakicu? Ajmo malo prošetati. Ja teme prebacujem. Ne želim laž. Onda dođu za 5 dana, zovu iznova. Gdje je fra Mario? Možda razgovarali smo. Ma mi bi sad došli pa bi vam rekli pravu istinu. Ali uvijek tako. Vidite, zato što nas zlo želi odmaknuti da riješimo ovo jedno ti nedostaje. Kad mi nađemo uzrok naših nemira, uzrok naših depresija, naših svađa, naših nevjernosti, našeg da ne možeš muža pogledati u oči, ženu ne možeš vlastitu vidjeti. Nije to zato što ti meni pričaš, a ona reagira brzo, ma ne. Ali kad dođeš, i kad izgovore, glavno, više nema milijun problema. Postoji taj jedan koji gospodin liječi. Zato, ljubljena moja braćo i sestre, uvijek se zapitaj što je to jedno što ti nedostaje. Zbog toga smo mi nemirni. Zbog toga naši sakramenti ne valjaju. Znate, ljudi cijeli život se kao ispovjedaju, a bitnu stvar nisu ispovjedili. Ima, recimo, grešne sklonosti, to nikada ne ispovjedi. Priča mi tamo kako ima poglede, kako ovo, kako ono, ili ne znam, nije, ne ispovjedi nikada.
da je učinila pobačaj ili da on prisiljavao ženu na pobačaj. Oni ispovijedaju ove komunalne stvari. Ne zadiru u srce i zato nemamo radosti. Zato Božja milost ne može doći u naše srce. Zato nećemo doživjeti spasenje, braćo moje i sestre. Ako smo mi zarobljeni bilo čim, ovaj otišao tužan od gospodina, nije bio spreman na zahtjev. Jesi li spreman to što te sputava da slijediš svoga gospodina i njegove stope, da to ostaviš, da prodaš svoj manje? Kaže, tužan, ožalošćena lica, otišao je od gospodina. Uvijek se od gospodina odlazi ožalošćena lica. A oni koji pođu s gospodinom, sretni su i bez torbe, i bez štapa, i bez ičega. Ali ne da nam se, jer nas zlo uvjerava, ima vremena. Ima vremena za to. Nema vremena. Naše vrijeme je već isteklo. Naše vrijeme je već isteklo. Mi nemamo vrijeme. Mi imamo samo naše odluke za gospodina u vremenu. Jer mi nismo vlasnici vremena. Mi smo ovim putnici na zemlji gdje možemo istinski pogledati svoj život. Ja vas molim, ako se to može uopće reći, možda sam pretenciozan, pa vas molim, ajde probajte, dopusti Isu da uđe u vaš život. Ajde dopusti Isusa pa da on složi u tebi sve te stvari, razbacane, razbucane, sve police koje si ti posložio po svom ukusu, po svojim mjerilima, po svojim željama, po svojim strastima, po svojim nagonima, po svojim navikama. Ajde neka to gospodi rasturi. Je spreman na to? Pa ćeš vidjeti kako Bog drugačije slaže. Kako ti ormari našeg života izgledaju prekrasno. Nama se treba dogoditi da Krist uđe u naše živote kao u hram, jer smo mi napravili kuću trgovačku od svoga života. Mi mislimo se Bogu umiliti s mnoštva molitva, žrtava, darova, zavjeta, obećanja, a srce nam se usalilo. Srce vam se, kaže, usalilo. Nemate ljubavi. Gdje ti je brat? Gdje ti je brat? Sestra, ćer, majka, otac, dijete, sin, ćer, gdje smo? Sve to divno izgleda kao ono objeljeni grobovi zvana, ali iznutra truleš. I čemu, kaže Božja riječ, da prispodobim ovaj naraštaj? Sliči su, kaže, onom narodu, kaže, mi zapjeva smo, vi ne zaigraste, mi zakuka smo, vi ne zaplakaste. Kao da smo izgubili osjećaje više. Nama sve to ide, teče. Teče. Možda nam treba stvarno jednom sve zabraniti. Smije li se izgovoriti ovdje da 2 godine kažemo, evo gospodine, nećemo dolaziti ni u hram dok ne budemo dostojni? Šta mislite vi to? Svi bi sad rekli, o Bože, kako ćemo preživjeti? Treba milostinja, treba održavati crkvu. Zato što smo se mi pouzdali na zemaljsko, a ne na gospodina. Nas bi, vjerujte, mi, nama bi trebalo katolicima, kršćanima, nekim dati otkaz. Šta je to? Dati nam otkaz, ne dati nam. Mi se moramo zaželjeti Boga. Mi moramo žeđ imati za Boga. Dobro je dolaziti, znam da dođemo iz raznih razloga. Dođemo, možda i majka rekla, ne odeš li, i tako dalje. Ali ja mislim da bi jedan put trebalo sve to rastrat, ajmo, razlaz, motaj kablove i počet sve iz početka. Pa tko će to, gospodine, za mnom, neka pođe. Gdje su dvojica, trojica, moje ime. Koliko god lijep je ta jedan kolektivni odaziv, a on se pretvara u jednu baruštinu koja je učmala. Učmala. Nama trebaju
hrabri pojedinci koji će istinski slijediti Isusa Krista. Bolje bi bilo da i u Hrvatskoj ima 100.000 takvih, nego li 2,5 milijuna deklarativnih. Deklarativnih. Što ćemo s njima? Neće da se obrate, jer oni misle, obraćen sam, krstilo me, na krizmi sam bio i vjenčao sam se čak. Da vam ne pričam o vjenčanjima, kako me iznenade pozitivno neki koji dođu, ti vidiš da je on došao s dušom da se istinski po sakramentu pred Isusom Kristom sjedini kao muškarac i žena. I onda ti vidiš da je on došao stvarno s dobrom namjerom, da njemu to važno što će biti u crkvi. A koliko ja čujem od svojih kolega župnika, kad odem ovako po drugim mjestima krajeva naše domovine, bilo s ove ili s one strane granice, znate što pitaju mladenci? Hoće li to dugo? Neka ne duže. Iš. Uška. Pazite vi, neka ne duže. Središte svega je vjenčanje. I ako to traje 45 minuta, a onda šta se? A onda se razvežu svu noć. Ko kokoši i svinje do zore. Tada nije dugo ništa. 12 sati, 10 provesti u sali, uz nekakav kič program, to nije dugo. Samo je dugo ono što je Božije. Koliko će biti dugo? Najte vi. Putuj iz Selma. Dragi moji vjernici, ali kad osjetiš one koji dođu, ja sam svjedočio negdje nekako puta, ali to se osjeti. Jedan mladi bračni par, 8,5-9 godina su kao momak i cura se družili u čistoći. Niko ne zna nego ja da su oni u čistoći. Vjenčanje je bilo u Posušju. Ja došao jer sam prije gore radio s mladima. Ništa, ja uvijek stvarno, evo, Bog mi je svjedok. Svako ću vjenčanje s istim srcem, žarom obaviti. Neću pravi razliku. Stvarno ne. Ko je bio, doživio je. Ali kad je završilo to vjenčanje, to se osjetila svetost u crkvi. Meni je toliko ljudi prišlo, kao je Framorio, jeste vi primijetili? Ja, pa ništa. Pa ovo je nemoguće. Pa mene su trnci neka milost me jamila, taka milina. Ja bi ostao cijelu večer u crkvi. Neće niko da izlazi iz crkve. Jer su osjetili milost preko ovih mladenaca koji su živjeli čestito, čisto. Boreći se sa svojim tijelom. Želimo doći pred Isusa i to nam je sve. To je tako bilo, joj. A ne mi mislimo tamo s nekim kompenzacijama, kićenjima, pa onda vatrometima, pa onda pjevač iznenađenje. Pa da po stolovima hodaju. I sutra šta? Objavljuju se fotografije i onda za 10 godina djeca vide i kažu: mama, ti ovu? Znate vi koliko ima bračnih parova da sad sakriju albume i video od vjenčanja svoga? Ne mogu od baleka pokazati djeci. Živa istina. Onda dite, daj mama da vidimo, daj da vidimo kako ste vi. Ma nema, kazeta se smotala, pa ti tamo vamo. Štaš pokazat sunce, drago? Sakri sramotu svoju. Ali mi ne mislimo o tome. A platili 3000 eura. Da snima tvoju sramotu. Jesmo mi pametan narod. Bože dragi, kako smo se mi tako prođavlili? Vidite, đavo je pamet. Đavo je luka. Đavo je inteligent. Sve ćemo, kaže, troše novac na ono što kruh nije. Troše novac na ono što kruh nije. Evo, dragi moji ljubljeni, sjeti se Rilkea. To kad je on dao ružu, to zapravo tebi kad Gospodin daje milost, kad te grli, kad ti kaže nakon grijeha, evo kaješ se, dajem ti novu milost,
pođi s početka, ljubljeno si dijete, živi vjeru, budi katolik koji je spreman svjedočiti vjeru. A mi se uplinimo. Ne moraš čak znati vjeronauk, meni čak nije ni čudno ono kad pitaju ovi, bude neki blagdan pa izlete ovi onaj snajperisti s mikrofonom, šta mislite šta slavi danas crkva? Onda je sada se baba i čovjek poplaši, on ne zna nikako mu ime pred kamerom, znaš, inače. Jer živa je to istina, mislim, to znam, tim se bavim. Kad dođe pred nas mikrofon, blackout nastaje. I onda oni naravno ne znadu, ispadnu tamo, evo, bil na misi, slavili u zašašći, a ona pojma ne da je bilo zašašći. Ma nije važno čak ni to. Ali kad bi mi bili svjedoci, da mi ustanemo i kažemo ne. Ne zlu. Moje dijete neće ići u vrtić gdje stvari nisu od Boga. Ma ostavit ću i posao. Pazi, mi ono što je najdivnije izručujemo bjanko ljudima koji ih uče naopako. A sve radimo i činimo zbog djece. Kako smo izmanipulirani. Reci ne, moje dijete neće ići u vrtić gdje nema molitve, gdje nema križa. Moje dijete neće ići u debilane škole gdje nema nauka normalnoga. Pa zovite me kako hoćete, dok mi tako ne nastupimo. Nema lijeka. Nema lijeka. Jer uvijek je lakše, kaže, prostran put vodi u propast. To je taj široki put. Njime je lakše hoditi. Ne traži se nikakva muka. Zato je lakše prihvatiti. Ma što bi se sad ja zamjerao? Pa i druga djeca idu. Ma koja druga? A svi isto to govore. To mi je najsmješnije. Recimo, vrtiću je 100 djece. Od tih 180 roditelja nije zadovoljno. Ali svaka govori, pa i druga idu. Ali vas 80% govori tako, i druga idu. A da vi kažete jednom ne, onda bi sve bilo drugačije. Zato je Ivica Šola govorio, on je bio i svećenik prije, tako da znate, pa je otišao u drugu službu. Kaže, koja je najvažnija stvar koju u životu na zemlji morate naučiti? Reći ne. Reći ne, a mi kimamo glavu na sve. Ne, ne. A zapravo to je na tragu onoga što Isus rekao, vaši odgovor neka budu da i ne. Što je više od toga, ono je od zloga. Sada ćemo imati pobožnost puta križa. Smiluj se, Isuse, narodu svome i ovim ovdje katolicima. Katolicima, Isuse, vjerovali ne, ovdje su katolici. Hvala vam. Ne treba ništa, hvala vama.